Glava 26. A šator ćeš načiniti od 10 zavjesa od tankoga platna uzvedenoga i od porfire i od skerleta i od crvca i po njima da budu vezeni herubimi. Jedan zavjes neka bude 28 lakata dug i 4 lakta širok, svi zavjesi da budu jedne mjere. 5 zavjesa neka se sastavljaju jedan s drugim i 5 drugih zavjesa neka se sastavljaju jedan s drugim. I načini petlje od porfire po kraju jednoga zavjesa, gdje će se krajevi sastavljati, i tako načini na kraju drugoga zavjesa gdje će se krajevi sastavljati. 50 petalja načini na jednom zavjesu, a 50 petalja načini na kraju drugoga zavjesa, gdje će se sastavljati s drugim, a petlje da budu jedna prema drugoj. I načini 50 kuka od zlata, da zapneš zavjese jedan za drugi kukama, i tako će biti šator jedan. I načini zavjese od kostrijeti za naslon nad šatorom. 11 takih zavjesa načini. Zavjes jedan neka bude 30 lakata dug, a širok 4 lakta. Tih 11 zavjesa da su jedne mjere. I sastavi 5 zavjesa zajedno, a 6 ostalih zajedno, na dvoje ćeš previti 6. zavjes s prednje strane naslonu. I načini 50 petalja na stražnjem kraju prvoga zavjesa, gdje će se sastavljati, a 50 petalja na kraju drugoga zavjesa, gdje će se sastavljati. I načini kuka mjedenih 50, i zapni kuke za petlje, i sastavi naslon da bude jedno. A što je više u zavjesa na naslonu, polovina zavjesa što pretječe, neka visi na stražnjoj strani šatoru. I lakat s jedne strane, a lakat s druge strane, što ima više u dužinu, u zavjesa na naslonu, neka visi šatoru sa strane i tamo i amo da ga zaklanja. I načini pokrivač naslonu od koža ovnujskih, crvenih obojenih i svrh njega pokrivač od koža jazavčih. I načini za šator daske od drveta sitima, koje će stajati pravo. 10 lakata neka bude svaka daska duga, a podruk lakta široka. 2 čepa neka budu na dasci, jedan prema drugome na jednako. Tako načini na svakoj dasci za šator. Tako načini daske za šator 20 dasaka na južnoj strani. A po 20 dasaka načini 40 stopica od srebra, 2 stopice pod jednu dasku za 2 čepa njezina i 2 stopice pod drugu dasku za 2 čepa njezina. A na drugoj strani šatora prema sjeveru 20 dasaka. Sa 40 stopica srebrnijeh, 2 stopice pod jednu dasku i 2 stopice pod drugu dasku. A na zapadnoj strani šatora načini 6 dasaka i 2 daske na 2 ugla od šatora. I one neka se sastavljaju ozdo i neka se sastavljaju ozgo bijučugom, tako neka bude u obje koje će biti na oba ugla. Tako će biti 8 dasaka sa stopicama srebrnim, sa 16 stopica, 2 stopice pod jednu dasku, a 2 stopice pod drugu dasku. I načini prijevornice od drveta sitima, 5 za daske na jednoj strani šatora i 5 prijevornica za daske na drugoj strani šatora i 5 prijevornica za daske na zapadnoj strani šatora do oba ugla. A srednja prijevornica da ide preko srijede daske od jednog kraja do drugoga. A daske okuj zlatom i bijočuge im načini od zlata da se kroz njih provuku prijevornice, a i prijevornice okuj zlatom. Tako ćeš podignuti šator po slici koja ti je pokazana na gori. I načini zavjes od porfire i od skerleta i od crvca i od tankoga platna uzvedenoga i po njemu neka budu vezeni herubimi. I objesi ga od 4 stupa od drveta sitima, okovana zlatom, sa kukama zlatnim na 4 stopice srebrne. I objesi zavjes o kuke i unesi za zavjes kovčeg od svjedočanstva, da vam zavjes rastavlja svetinju od svetinje nad svetinjama. I metni zaklopac na kovčeg od svjedočanstva u svetinji nad svetinjama. I namjesti 100 pred zavjes, a svjetnjak prema stolu na južnoj strani šatora, da 100 stoji na sjevernoj strani. I na vrata naslonu načinit ćeš zavjes od porfire i od skerleta i od crvca i od tankoga platna uzvedenoga vezen. I za taj zavjes načinit ćeš 5 stupova od drveta sitima, koje ćeš okovati zlatom, sa kukama zlatnim i salit ćeš za njih 5 stopica od mjedi.